Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnji dan verovanja na programu VTV vaše televizije Velenje. V naši družbi pozdravljam gospoda, to je Bilal Efendić, glavni imam v islamski skupnosti Velenje. Lepo pozdravljeni in seveda hvala lepa, ker nas gostite. Hvala vam, da ste izdvojili svoje vrijeme, da na pridete, nas obiščete tukaj v naših prostorih, v džamatu Velenje. Kje točno se nahajamo, kakšne so vaše prostore? Trenutno se nahajamo v džamiju Velenje, to je prostor Uh, u kome se obavlja molitva. Uh, Džemat Velenji ima izuzetno dobru infrastrukturu. Pored ove molilnice i prostora gdje obavljamo uh, namaze, molitvu, imamo uh, dvoranu za druženje naše omladine, imamo sportsku dvoranu, imamo jednu sobu u kojoj imamo iftare, druženje za različite goste. Uh, Torej, Džematvele ima izuzetno dobro infrastrukturo in to omogoča, da izvodi različne aktivnosti v mesecu Ramazanu, a, a tudi po mesecu Ramazanu. Lokacija je, zelo, je dobra, e, to je industrijska zona, e, po trih urah vse te firme se zaprejo tako da tukaj imamo mir, sa Komšijama imamo izuzetno dobre odnose, Tako da je tukaj veoma dobra lokacija za nas vernike, da se okupljamo tukaj v Džamatu velenje. Povejte, kaj je po meni glavni imam v islamski skupnosti velenje? Glavni imam v islamski skupnosti velenje to znači, da je on zadužen za en eh, velik teritorij prostora celoga Džamata velenje, torej, razen Džamata velenje imamo celo Koroško regijo, Sve gore do granice Austrije, Mozi, Mozir je, Nazar Šoštanj. Dakle, to sve pripada džematu velenje. I svi vjernici dolaze ovdje u džamiju da se mole. Sva djeca dolaze ovdje u džamiju. Osim što dolaze ovdje na vjersku pouku, imamo i punkt ravni na Koroškijem I nedjeljom, poslijepodne namaza, gore učimo djecu. Koliko vjernikov lahko spremete? E, ovdje može stati 320 vjernika po ovim e, srđadama kako su so dakle ovdje uređeni. A pride tudi veliko otrok, najmlajših. E, ova godina je zabilježena da dođe najviše omladine i djece. E, nakon tri godine pauze korone i neizvjesnosti, ove godine se broj prisutnih izuzetno pojačao. Imali smo dakle, posebno predramazansko okupljanje omladine koja je došla iz cijele Slovenije na temu kako da se pripremimo za mjesec ramaza. No, Islamska skupnost u Republike Slovenije ima odbor tudi u Velenju, kar smo zdaj slišali. Katere aktivnosti vse poteka prav tukaj u Velenju? U uh, Velenju izvodimo pet dnevnih namaza. Dakle, svaki dan pet puta se molimo. Subotom i nedjeljom imamo vjersku pouku, Imamo dežurstvo u svome džematu da naši članovi dođu ako imaju neke potrebe ili neka pitanja. Imamo sedmična druženja za naše članove. Pored toga, svaki večeri organiziramo sportska druženja za naše članove koji dođu recimo odakšama do jacije da igraju pikado, ping pong, bilijar i tako se povećao broj prisutnih koji dolaze ovdje u naše prostore Gledalke in gledalci, 22. marca, to je bila sredem, se je sončnim zahodom pričel deveti mesec muslimanskega koledarja Ramazan, ki je trajal 29 dni. Prvi dan poste je bil četrtek 23. marca. Post je najvišja oblika pobožnosti. Kako pa se izvaja, kakšne so zapovedi in kaj je pravzaprav namen? Post znači sustezanje od dela, piča, pušenja in vseh telesnih uživanja od ozore do zalaska sonca. ali post nije puko gladovanje. Dakle, da postimo samo svojim stomakom, da ništa ne jedemo i ne pijemo. Post je mnogo više od toga. U postu moraju postiti svi naši dijelovi tijela, i naše ruke, i naše oči, i naš razum, i naše srce. Sve mora da posti. Cilj posta jeste da nas odgoji, da nas učini boljim ljudima i boljim vjernicima. Kao što ljekari kažu da post pozitivno utječe na naše organe, kao što su bubrezi, jetra, želudac, kako bi onda tek post trebao da utječe na naše unutrašnje duhovno stanje, na naš duh? Zato je mjesec Ramazan posebna prilika ili posebna škola u kojoj se mi vjernici odgajamo kako bi nas mjesec Ramazan učinio boljim ljudima i boljim vjernicima. Cilj posta jeste razvijanje svijesti uzvišenom Bogu. Znati da nas Bog vidi u svakom trenutku ne samo da nas vidi u džami, ne samo da nas vidi dok postimo, vidi nas u našem odnosu prema našoj porodici, prema našim komšijama, prema živoj i neživoj prirodi, prema svemu dakle što je Bog stvorio u mjesecu Ramazanu, razvijamo tu taj osjećaj svijesti uzvišenom Bogu, da je On uvijek tu prisutan. A ako čovjek zna da je Bog uvijek tu prisutan, onda će nastojati da što manje griješi. Kako se pa čovjek počuti u tem času? Uh, u mjesecu Ramazanu možda to nekada izgleda da je to istrpljujuće. Međutim, u mjesecu Ramazanu mi učimo mnoge, mnoge lijepe, pozitivne osobine kao što je strpljivost. U mjesecu Ramazanu se čovjek uči da se mora strpiti, da ne može jesti i piti, iako mu je to van mjeseca Ramazana možda dozvoljeno, da svjestan je da ga Bog vidi iako mjesec Ramazan ili sam jedan dan posta traje oko 16 sati. I može, se čovjek negdje možda sakriti od ljudi da ga niko ne vidi. Međutim, on je svjestan da ga uzvičeni Bog vidi. A najveća nagrada ili najveća slast, najveći uspjeh za jednog postača jeste kad doće kada sunce zađe i treba da se iftari. To je za čovjeka nešto posebno. I to vjernik, nipošto ne bi prodao i dao. Dakle, jer mi vjernici muslimani vjerujemo da onaj koji isposti mjesec Ramazan nadajući se Božjoj milosti da će on biti oprošteni svi gdje si. Zato u mjesecu Ramazanu nastojimo da ugostimo što je moguće više ljudi na tim našim iftarima. Jer velika je čast da nekoga pozovete da vam bude gost u mjesecu Ramazanu. Ali velika je i privilegija biti nečiji gost. Mi za iftar pripremimo različita jela. Posebno ugostimo naše goste kako bi se lijepo i ugodno osjećali. Recimo za sehur, kada ujutru, to je početak posta, kada hoćemo postiti, tu puno ne biramo, pojedemo sa svojim ukućanima ono što nam ima pri ruci ili što nam je najlakše. Međutim, za iftar se posebno pripremamo i to je posebna, posebna slast za nas. Moto letošnjega Ramazana je bil družina u Ramazanu, Ramazan u družini. Kaj pa je glavno sporočilo? Mi smo nastavili ovaj mjesec Ramazan, pošto imamo dobre prostore, eh, različite aktivnosti organizirati i za naši muški i ženski dio džemata, ali i za našu djecu. Eh, pred kraj Ramazana smo pozvali naše učenike koji pohađaju mektepsku nastavu zajedno sa njihovim roditeljima, Organizirali smo za njih jednu večer, samo ovdje za njih, i podijelili smo, podijelili smo im bajramske paketiće da bi oni u stvari osjetili radost Bajrama. Gledali smo da kroz ove svoje zajedničke iftare pozovemo svakog našeg člana koji je blizu džamije, koji dolazi tu, koji je aktivan, naše donatore, naše starije džamatlije, naše dugogodišnje članove, da budu prisutni bar na jednom iftaru. Dakle, to smo organizirali porodične iftare dali smo mogućnost našim članovima da se udruži nekoliko njih prijatelja da prirede iftar za 40, 60, 80 ili 100 ljudi i na taj način smo se družili. Nakon noćnog namaza, teravih namaza, imamo jednu tradicionalnu sobu divanhanu u kojoj smo se često družili uz skahu i neki kolač, razmjenjivali mišljenja. Nekada smo znali dočekati i jedan sat ovdje, dakle ponoć, da budemo ovdje prisutni u našim prostorima, a tom prilikom našo otroko, našo omladino pustimo v kletni prostor v dvorano, da se oni igrajo. Ramazan se je končal v četrtek dvajset aprila s sončnim zahodom. Ramazanski Bajram je bil dan pozneje. Kakšne molitve in kakšni običaji so povezani s tem? Uh, bajram nama smo tradicionalno klanjali v rdeči dvorani, zaradi velikega broja prisotnosti ljudi. Torej na Bajramu Budi je prisotno više od tisoč vernikov, i Crvena dvorana nam omogućava da sve ljude smjestimo na njihovo mjesto. Bajram je jutarni namaz koji se klanja 45 minuta nakon izlaska sunca i ono označava kraj mjeseca Ramazana. Mi se, muslimani, vjernici, posebno radujemo tom Bajramu. Ne radujemo se zato što nam je mjesec Ramazan bio težak, zato što smo morali postiti to za vjernika nije teškoća. Nego se radujemo što nam je uzvišeni Bog dao zdravlja i života da smo još jedan mjesec Ramazan ovdje mogli preživjeti u džematu velenje. Veliki broj ljudi dođe da bude prisutan na Bajram namazu nakon Bajram namaza svi jedni drugima čestitamo uz molbu uzvišenom Bogu da mu barek Bajramske dane provedemo u zdravlju, veselju, rahatluku sa svojim najbližim. Sastavni dio Bajrama jeste da obiđemo svoje najbliže, a da svojim ukućanima nešto za Bajram poklonimo i darujemo. Kakšne aktivnosti načrtujete u bližnji prihodnosti? Nakon mjeseca Ramazana ćemo se vratiti svojim standardnim aktivnostima. Dakle, redovno se izvodi mektepska nastava. Uradit ćemo neke radionice za djecu, sportske aktivnosti. I pred kraj školske godine planiramo napraviti jedan piknik za naše roditelje i za naše polaznike Mektepski nastave na otvorenom, kako bi na taj način zaključili mektepsku ovogodišnju nastavu. Hvala lepa. Gledalke in gledavci, spremljali ste oddajo verovanja na programu VTV vaše televizije Velenje, v naši družbi je bil Bilal F. Endić, glavni imam v islamske skupnosti Velenje. Še vaše sporočilo za naše gledalke in gledavce? Vera nas, vsaka vera nas uči, pa tudi naša vera, da je najboljši človek, onaj, ki je najboljši prema drugim ljudem. Torej, cilj vsakega vernika treba da bude, da bude dobar prema svim ljudima, jer na taj način će on ispuniti svoju i vjersku, a i ovo svjetsku zadaću.